Gradski odbor Hrvatske demokratske zajednice danas je uputio zahtjev za poništenje odluke o raspisivanju izbora predsjednici Gradskog vijeća Olgi Murati i gradonačelniku Dubrovnika Andru Vlahušiću. Naime, predsjednica Gradskog odbora HDZ-a Dubravka Šuica ustvrdila je kako su izbori nezakonito raspisani. Oni su sazvani na temelju odluke i službenog glasnika iz 2002. godine, a od tada se već dva puta promijenio Zakon o lokalnoj upravi i samoupravi. I u odluci nisu uvažene izmjene zakona. A izmjene nisu samo naravi kozmetičke, nego su suštinske naravi. Iz toga želimo vam reći da sumnjamo da se izbori na ovaj način mogu provesti 7. studenog, da se izbori definitivno moraju odgoditi, da Gradsko vijeće mora zasjedati, da Gradsko vijeće mora promijeniti odluku, usuglasiti, odnosno uskladiti je sa zakonom i tek na temelju zakonite odluke se mogu provesti izbori. Također, Dubravka Šuica kaže i kako je ovo tek jedna u nizu nezakonitih odluka trenutne gradske vlasti u Dubrovniku. Javnost rada postaje upitna i ona velika transparentnost o kojoj su stalno govorili i u nju se zaklinjali svi ti koalicijski današnji partneri je došla u pitanje. Želim vas posjetiti od one nezakonite odluke kad su zamislili holding do druge nezakonite odluke kad su išli osnivati jedinstveno komunalno poduzeće, pa kad smo ih upozorili da se ne mogu neka poduzeća trpati u to komunalno, pa do one njihove krunske afere sa Šipanom, oko koje još uvijek čekamo da stigne Ministarstvo uprave sa nadzorom i državna revizija, do nedavne postavljanje hipoteke na zemljište Libertasovo bez odluke gradskog vijeća i dalo bi se još tu nabrojiti mnoge nezakonitosti. Ovo bi bila sada ipak krunska i to nikako ne možemo dopustiti i želimo da se na vrijeme to ispravi, jer znači da bi 4 godine predstavnici Kotarova djelovali nezakonito i nelegitimno, a to nam nije interes. Dubrovnik koji se uvijek svojim slobodarskim duhom dičio i na kojim su krilima obećanja došli na vlast, danas to sve je 180 stupnjeva suprotno. Gradski odbor HDZ-a predlaže gradonačelniku Andru Vlahušiću da odmah poništi i stavi izvan snage zaključak o raspisivanju izbora, a gradsko vijeće da po hitnom postupku predloži i donese usklađenje odluke sa zakonom, jer bi u protivnom namjerno bila napravljena šteta gradu uz ponovljene izbore.